Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Novi detalji u istrazi ubojstva vlasnika tvrtke Moj taksi Božidara Cicmila. Prvi promotivni let na relaciji Mostar-Stuttgart. 6. kongres medicinskih sestara i tehničara Bosne i Hercegovine. Još traje policijska istraga u slučaju ubojstva vlasnika tvrtke Moj taksi Božidara Cicmila. Obavljena je obdukcija tijela žrtve te održan posljednji ispraćaj nesretnog mladića. U prostorijama MUP-a HNŽ-a održana je preskonferencija na kojoj su iznešeni dokazi o Cicmilovu ubojstvu. Policija ima popis 33 osobe koje će se saslušati u sklopu istrage, a policija u Mostaru privela je 5 osoba koje se dovode u vezu s ubojstvom. Cicmil je ubijen oružjem kalibra 7,65 mm. Prema riječima načelnika sektora kriminalističke policije Ramiza Hasića koji vodi istragu, postoji jako loša snimka vidno ozlijeđenog napadača kako nosi nešto u ruci. Podsjetimo, napadač je ozlijeđen udarom Cicmilova automobila. Hasić je dodao kako je Cicmil bio pripadnik specijalne policije te kako se njegov život prije dolaska u Mostar vjerojatno može povezati s motivima ubojstva. Naime, Cicmil je bio predmetom kriminalističkih obrada SIPE te sigurnosno zanimljiva osoba. Ipak forenzičari su na licu mjesta otkrili neke tragove čija će se vrijednost znati tek nakon analize. Također, policija je otkrila i kako je Cicmil prije ubojstva često mijenjao brojeve i mobilne telefone čija analiza još uvijek nije urađena. Komesar policije Ilije Lasić kazao je kako ovaj zločin ne umanjuje sigurnost grada na Neretvi. Na pitanje je li ubojstvo pomno planirano, Hasić je odgovorio potvrdno te kako ova priča prelazi granice ne Bosne i Hercegovine nego čitavog Balkana. U tjednu iza nas prvi su putnici letjeli novom zračnom linijom Mostar-Stuttgart, koju je zračna luka Mostar uvela u suradnju s turističkom agencijom Propag Hercegovine i zrakoplovnom tvrtkom Sier. Na promotivnom su letu uz poslovne ljude bili pripadnici medija koji su razgledali po dolasku na odredišta zračnu luku Stuttgart, koja sa svoja 4 terminala šesta po veličini u Njemačkoj, s prosječno 30.000 putnika dnevno. Iako je tek uvedena za ovom zračnom linijom već velika potražnja, leti se svakog ponedjeljka u 10 sati ujutro, a cijena povratne karte je 225 eura. Povratak iz Stuttgarta je u 13 sati. Završen je 6. kongres medicinskih sestara i tehničara Bosne i Hercegovine koji je trajao od 22. do 24. listopada. Na kongres je prijavljeno 185 radova, od čega 13 s međunarodnim sudjelovanjem. Isto toliko gostiju iz Srbije, Hrvatske, Makedonije i Slovenije. Teme obrađivane na kongresu su suvremena dostignuća u zdravstvenoj njezi, kontinuirana edukacija medicinskih sestara i tehničara u Bosni i Hercegovini, te rad sestara na promociji zdravlja. Radionica za studente i novinare završnih godina novinarstva o temi naučene lekcije, medijsko izvještavanje u procesu integriranja Republike Hrvatske održana je na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Nazočni su imali priliku iz prve ruke čuti o iskustvima i komunikacijskim modelima korištenim tijekom eurointegracijskog procesa kroz koji je Hrvatska prošla na putu do članstva u Europsku uniju, u koju je primljena 1. srpnja 2013. godine. Hrvatska još 2000. godine počela s informiranjem građana o članstvu u Europskoj uniji kroz različite programe i aktivnosti. Stoga je cilj ove radionice prenijeti dobra i loša iskustva kroz koja je Republika Hrvatska već prošla kako bi pomogla Bosni i Hercegovini na njenom putu do članstva u Europsku uniju. Gradski derbi između Zrinskog i Veleža završen je rezultatom 0-1. Plemići su golom Stojkića odnijeli sva tri boda iz Vrapčića u mostarskom derbiju. A uoči subotnjeg derbija održana je preskonferencija u Sportskom savezu grada Mostara na kojoj su sudjelovali direktori klubova i predstavnici policije te treneri i kapetani Zrinskog i Veleža. Gosti sportskih minuta bili su Mario Ivanković i Dženan Zajimović, legendarni igrači Zrinskog i Veleža, a danas pomoćni treneri u istim klubovima. Ana Marija Alpeza, djevojka koja je izdala svoj prvi roman pod nazivom Ti si moj anđeo, u čijem je fokusu mladi Španjolac koji ih odočasti u Međugorje i tamo pronalazi ljubav svog života, bila je gošća od jednog Top magazina. Poštovani gledatelji, sve spomenute emisije i priloge možete pogledati u našim TV rubrikama. Pratite nas i dalje na web adresi prvi.tv te na Facebooku i Twitteru. Srdačan vam pozdravim, svako dobro.